Priznajem, kad me ne sluša Josipa Lisec na udaljenosti od pola metra, došla sam u napasti i otpjevati Ima neka tajna veza, ali mislim da je za sve nas bolje da to samo izgovorim, jer ima neka tajna veza između Hrvatske i Njemačke. Gotovo da nema Hrvata koji je odlučio otići u Njemačku, a da tamo nije uspio. Neki od njih i poprilično dobro. Primjerice, vlasnik jednog restorana koji je u samo 2 godine postao najbolji u Frankfurtu i njegovoj okolici. Naravno, rade samo Hrvati, a na meniju je mediteranska hrana. Hekst, stari dio grada Frankfurta, nekad je bio primamljiv turistima. Danas baš i ne, otkad su se u okolici smjestile velike korporacije, pa su turisti otišli u drugom smjeru. No tomu je usprkos, baš kao što definicija dišpeta kaže, građevinski poduzetnik Ivan Šteko otvorio ondje restoran. I to ne bilo kakav. Restoran u čijoj zgradi 300 godina bila kovačnica, ili ti po njemački šmide. Sigurno preko 1.200.000 eura je čovjek uložio. Ovo je bio objekat koji je bio, ajmo reći, doslovce ruina, srušen i ovo je trebalo podignuti od početka. Mislim da je napravio puni pogodak, da je napravio jedan ekskluzivan, renomirani lokal koji je jako dobro posjećen, koji ima jako dobre goste i koji je rezerviran tjednima unaprijed. Sve je to samozatajni Šteko koji izjave za kamere prepušta svom voditelju postigao u samo 2 godine od otvorenja. I te 2 godine zaredom je proglašen najboljim restoranom u pokrajini Hessen. Kako bi Njemci rekli, Mund propagande ist die beste Propagande. Nas je proglasio Frankfurt žurnal, Frankfurt geht aus, 2 godine zaredom. Mi spadamo u kategoriju fine kuhinje, mi smo na prvom mjestu, ljudi dolaze anonimno koji to ocjenjuju, mi ne znamo, probaju, kušaju našu hranu, gledaju servis i sve ostalo i onda na osnovu toga daju ocjenu. Rast zazubice je neminovan prilikom čitanja jelovnika. Teleće obrazine s kroketima od parmezana, odojak s pireom od bundeve, grdobina ala saltimbocca, dalmatinski štih, onako kako to Njemci vole. Za sve je to zaslužna 35-godišnja glavna kuharica iz Hrvaca. Njemci vole i količinu. Neke stvari koje će u Hrvatskoj proći, ovdje neće proći. Imali smo jednom zgodom carpaccio teleći sa sladoledom od parmezana. Odmah sam dobila sugestiju da to ne stavim Njemcima. Znači, svako od nas bi to probao. Jako atraktivno i dobro zvuči i dobro je ukusa. Međutim, Njemac već razmišlja o tome da je on pojeo sladoled za predjelo. Nisu samo gazda, voditelj i glavna kuharica Hrvati. Ovdje su svi Hrvati. Radi ih 8, 5 u kuhinji, ostatak poslužuje. Atmosfera u kući je općenito obiteljska. Dakle, skupa ujutro pijemo kavu, skupa ručamo, skupa večerajemo, skupa izlazimo. Što biste vi rekli, zašto postoji takva velika naklonost uzajamna između Hrvata i Njemaca? Pa to je, vidite, to nije sada, to je od prije 50 godina. Prvi val gastarbajtera koji je došao u Njemačku su se pokazali vrlo marljivi, disciplinirani radnici i ovdje postoje već nekoliko generacija ljudi, mladi su se integrirali u njemačko društvo i tako da tu su povijesni korijeni još od prije. Osim na tanjuru, okusi Hrvatske mogu se osjetiti i u čašici. Šljivovica Tesla u samo godinu dana postala je hit u njemačkim barovima i restoranima. Cijeli je taj rakija projekt ispekao mladi dizajner našeg porijekla. No zašto baš šljivovica? Ima jednog prijatelja koji je barman i on rekao da je šteta da on kao Hrvat ne može imati dobru rakiju kod sebe u baru, pošto ili kvalitete nisu konstantne ili kao cijeli paket nekako kako on to zamišlja. A i Njemci vole šnaps? A Njemci vole šnaps, tako je. I tako je počela priča. No pametno je bilo nazvati rakiju prezimenom izumitelja svjetskog glasa. Kad se iselio iz Hrvatske kao što u New York, bio je veliki protivnik prohibicije u New Yorku. I rekao je da je alkohol ambrozija, da je piće jelo bogova i da se to jednostavno ne smije zabraniti. Hrvatski restoran, hrvatska jela, hrvatska rakija. Sve za 5. U Njemačkoj. Možda zato što vlasnik restorana ondje nije isto kao i vlasnik restorana doma. On je ovdje gost, on kad dođe, on dovodi poslovne ljude ili dođe sam sa obitelji. Uglavnom mi vodimo ovaj objekat, ja vodim sa mojim ljudima sam. On se ne miješa u ništa, on je nama prepustio doslovice sve. Na nama je da to organiziramo i kako ćemo na najbolji način to napraviti. To je na nama. Plati svoj račun. Tako je, on i na kraju plati svoj račun i ostavi tip.
Jako mi je draga Martina Valiđić i stvarno se veselim što je imala priliku jako fino jesti u Frankfurtu, ali otvorila mi je apetit. Sad ćemo mi brzo privesti emisiju u kraju da ja nešto doma puno jednostavnije od ovoga složim, a možda i vi po završetku emisije.